na Trgu bana Jelačića da potpišemo inicijativu referendumsku za zaštitu hrvatske kune. I kao predsjednik Živog zida i kao europarlamentarni zastupnik s kolegama sam ovdje da obavimo svoju građansku dužnost. Referendum uvijek, referenduma Hrvatska treba više. Referendum je jedan festival demokracije gdje građani mogu izražavati svoju volju. Premalo ih je bilo u 30 godina i samo to je dovoljan razlog da građani potpišu za ovaj referendum. A kad se tu još nadoda i sama ideja referenduma, to je hrvatska kuna, hrvatska valuta i njezina važnost, tu je dakle još cijeli niz razloga zašto treba poduprijeti i dati potpis. Hrvatskom kunom i s monetarnim suverenitetom bavimo se kao stranka Živi zid od 2011. godine, od samog osnivanja. To je zapravo bio i onaj početni motiv zašto treba osnovati stranku, jer je Hrvatska de facto do današnjeg dana pod monetarnom okupacijom. Euro kao projekt se pokazao kao promašen projekt, on je najveći problem Europe, on svadi narode. Suludo je jednostavno to priča, velik broj ekonomista i Nobelovaca tako dalje, a pokazala je i praksa, suludo je gurati toliko različite ekonomije kao što su ekonomije Europe u jednu valutnu zonu. U tom braku netko uvijek gubi, netko uvijek dobiva. Pokazalo se u velikoj krizi eura pred 10 godina da Njemačka je dobila, s druge strane cijeli niz drugih država, prije svega najgori je primjer Grčke, Španjolske, Italije, je mnogo toga izgubila. Kako funkcionira eurozona? Funkcionira na način da kad dođe kriza imate 20 bolesnika i za njih morate donijeti samo jedan lijek. Naravno, nekom će taj lijek pomoć, a nekima će još više odmoći. Vjerujte, onaj ko kroji takvu politiku, kroji ju za velike države, pa male države od Grčke preko drugih, pa tako i Hrvatsku, tu samo gube. Zato ne euru, ne ulasku u eurozonu, očuvajmo svoju valutu, očuvajmo moćne poluge za ekonomski razvoj koje nažalost zbog HNB-a kakav je nismo puno koristili, ali očuvajmo ih u Hrvatskoj, u našoj kontroli i neka se hrvatska monetarna politika kroji u Hrvatskoj na korist hrvatskog ekonomskog razvoja. Hvala vam.